Učesnici u raspravi o prijedlogu ovogodišnjeg budžeta u Bijeloj, koje su prisustvali predstavnici Gornje Skakave i Prijedora, smatraju da je za njihova sela trebalo biti predviđeno više novaca i apeluju da se taj iznos u konačnoj verziji poveća. Po mišljenju predsjednika Upravnog odbora mjesne zajednice Bijela Ante Andžića, regulisanje svih otvorenih pitanja kada je o vodi za piće riječ ne može se odlagati. U Bijeloj trebaju sredstva i za asfaltiranje i rasvjetu u nekoliko zaseoka, posebno onih sa srpskim stanovništvom, jer tu mahom žive starije osobe. U Prijedoru također imaju ambicija da ove godine dobiju sredstva iz budžeta za nekoliko objekata. Asfaltiranje glavne ceste koja vodi od Topolika prema Prijedoru i Gornjom Skakavi. Zbog čega ta cesta? Cesta zbog potrebe građana sela Prijedora, Gornje Skakave i Bijele, jer se koristi za prijevoz učenika osnovne škole u Prijedoru, odnosno Gornje Skakave i Bijelu. Prijeka potreba je i uređenje kanala preko Atara, kao i ubrzanje realizacije nekoliko infrastrukturnih objekata ranije odobrenih. Međutim, dešava se da nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi, što se treba sada potencirati da se to uradi, da se to iz godine u godinu ne ponavlja. Lelić je kao o posebno zabrinjavajućoj činjenici govorio o odlasku mladih sa ovih prostora uz konstataciju da se time niko ne bavi i zatražio hitno reagovanje. Pitka voda najveći je problem i za stanovnike Gornje Skakave, posebno što se u ovom naselju pojavila Escherichia coli i u mjesnoj osnovnoj školi, što traži hitnu reakciju, apelovao je predsjednik ove mjesne zajednice Niko Lamešić. Svake godine idem u vladno odjeljenje za komunalna pitanja i tražim da nam se projektira i riješi snabdijevanje vode iz Stjepkovce, znači centralnog vodovoda, i sada i danas ćemo to iznijeti na ove rasprave za proračun i molimo, znači imamo novac koji je izdvajan od 2012. pa i ove godine imamo u prijedlogu proračuna neki novac, molimo znači sve da se uvrsti u projekat spajanja na centralni vodovod. To nam je glavni, imamo mi i drugih problema, imamo problem klizišta, klizište nam jedno vuče školu seosku i seoski dom, imamo problema sa seoskim putema, rasvjetu. Slobodanka Ćurčić, potpredsjednica Komisije Skupštine Brčkog distrikta za budžet, izjavila je danas da je najveći broj javnih rasprava u mjesnim zajednicama bio dobro posjećen i veoma konstruktivan. Te javne rasprave, iskreno, ja sam očekivala da će biti puno manja posjećenost. Jer prva javna rasprava u Domu kulture, ja sam mislila da je to, da ne kažem, izvor ovoga svega, jer tamo su skupljeni svi, bilo je mala posjećenost i baš sam bila iznenađena i mislila sam da će i sve ostale javne rasprave biti tako. Međutim, o svim ostalim mjesnim zajednicama ima onako baš posjećenosti što se tiče javnih rasprava. Ćurčićeva je istakla da nakon završetka i preostalih 6 javnih rasprava slijedi naporan posao ove komisije na analizi i obradi amandmana na prijedlog budžeta, koji su već do sada dostavljeni u veoma velikom broju. Od utorka krećemo sa amandmanima, znači moramo sve amandmane riješiti, tako da mislimo, evo, ako se sve normalno stabilizuje i stanje u distriktu kakvo jeste, mislim da bi trebali sa 31.3. da bi u stvari mogli da realizujemo budžet za 2016. Prijedlog budžeta Brčkog distrikta za 2016. godinu u prvoj verziji iznosi preko 198 miliona konvertibilnih maraka, ali se pretpostavlja da će u konačnom izdanju ta cifra biti veća.